Evo nas, došli smo na Mikat gdje ćemo zanijetiti umru, gdje se inače i nijeti, kao što je poslanik Ali sato vas vam nijetio. Trenutno nema velike gužve, mi smo došli puno ranije nego inače kako bi svakako izbjegli ovu gužvu i nastavili ako Bog da put prema Mekim u Kerem. Evo ljudi, vidite, na koga vas gumac ovaj podsjeća? Možda vi primi islam. Jedan je naš brat, pa se čujemo inša. Yeah, boys, come to.